drugog dodatka temeljnog kolektivnog ugovora i kolektivnog ugovora. Iskoristili smo priliku i nazočnost cijele vlade da otvorimo jedan otvoreni dijalog sa predstavnicima reprezentativnih sindikata u javnim i u državnim službama i da otvorimo pitanje, dakle, svih aktualnih zahtjeva pojedinih sindikalnih predstavnika, ali isto tako i razgovor oko zakona o plaćama, što nam je zajednički interes i članova vlade, ali isto tako i svih ovdje zainteresiranih predstavnika sindikata. Mi smo danas u nešto više od godinu dana tri puta sjeli za stol potpisujući prvo kolektivni, temeljni kolektivni ugovor u svibnju 2022. Potom prvi dodatak u listopadu prošle godine, a evo već danas, 19. svibnja, potpisujemo drugi dodatak temeljnom kolektivnom ugovoru i kolektivnom ugovoru gdje smo definirali sukladno zakonu o radu uvećani regres za ovu godinu koji iznosi sada 250 eura za sve naše djelatnike, odnosno službenike u javnim i državnim službama, a 300 eura za članove reprezentativnih sindikata, odnosno onih koji pregovaraju s vladom za kolektivni i temeljni kolektivni ugovor. Sve to dolazi u kontekstu kada smo sukladno našem dogovoru iz listopada prošle godine sa 1. travnjem povećali osnovicu u državnim i javnim službama za dodatnih 2%. U srpnju bit će isplaćen, dakle, uvećani regres u trenutku kada sasvim sigurno smo rekli da u rujnu očekivati je, kao i prošle godine, s 1.10. uvećanom osnovicom, te jednako tako sa 1.1.24. kada treba stupiti na snagu novi zakon o plaćama, čime će se sasvim sigurno uvećati plaće svim našim službenicima u državnim javnim službama nakon donošenja dvije uredbe gdje će onda biti novi koeficijenti, a očekujemo sa prvim danima sljedeće godine da stupi na snagu i najavljena porezna reforma iz Ministarstva financija, gdje onda možemo očekivati da će poreznim rasterećenjem plaće rasti svima, pa tako dodatno i našim službenicima i namještenicima. To povoljnije pravo ne smije biti u toj mjeri, dakle, diskriminatorno, s obzirom da smo i propisali koja je mogućnost i visina ugovaranja povoljnijeg prava i kroz zakon o radu jasno rekli da to povoljnije pravo može biti do dvostrukog iznosa njihove, dakle, godišnje članarine. U tom iznosu se, dakle, mogu kretati povoljnija prava kroz regres, sutra, uskrsnicu ili božićnicu. Prema tome, dakle, zakonski je to limitirano, ja bih rekao da je to sasvim sigurno na jednoj simboličkoj razini s obzirom na njihov doprinos članova sindikata koji godinama su plaćali članarinu, a borili se zapravo za prava svih zaposlenih, svih radnika, neovisno o tome jesu li članovi sindikata, reprezentativnih, nereprezentativnih ili uopće nisu članovi sindikata, ne sudjeluju, dakle, u radu sindikata i samim time koriste sve benefite za koji su se reprezentativni sindikati kao partner vladi izborili.